poštovani čitatelji i gledatelji portala Javna Bar, nalazimo se u Širokom Brijegu, s nama u družbu gospoda iz županijskog HDZ-a 1990, predsjednik gospodin Jegoslav Vakula i gospodin Ivica Gašpar, predsjednik općinskog odbora HDZ-a 1990, općine Ljubuški. Lijep pozdrav gospodo, evo danas povod za sastanak s vama, odluka o istupu iz koalicije koja je do sada bila na snazi između dvaju HDZ-ova, HDZ-a BiH i HDZ-a 1990 u Zapadno-Hercegovačkoj županiji. Pa gospodine Bakula, možete odmah u samom početku reći što vas je ponukalo na jednu ovakvu odluku, što su ključni razlozi te odluke? Evo, prvo pozdravljam sve čitatelje i gledatelje portala Javnog Bara. Naime, HDZ-90 u stvari Zapadno-Hercegovačkoj još mjeseci, mislim da tako, razmišlja o svojoj poziciji u vlasti u županiji Zapadno-Hercegovačkoj. Mi smo sinoć, nakon, recimo to tako, opširne rasprave, oni veoma promišljenu odluku, jer je ona najbolja, vidjet ćemo, kada se vrijeme, naravno. Međutim, mi želimo u županiji Zapadne Hercegovačkoj baviti se politikom, želimo se baviti politikom kroz snage HDZ-a 1990. Trenutni odnos snaga u Skupštini, ova koalicija s HDZ-om Bosne i Hercegovine, nam to nije dopuštala. Mi, županija Zapadne Hercegovačkoj, naravno se razmijeniti kao sam rekao, razmišljali smo o potezu, nismo htjeli ništa raditi jer na snazi je bio sporazum između dva HDZ-a, razum nacije koje su pisali gospodin Ljubić i gospodin Čović. U tom kontekstu nismo htjeli narušavati taj sporazum. Međutim, HDZ Bosne i Hercegovine grubo narušio taj sporazum u Ljubiću i nismo smatrali za politički progretačni biti korisnim za stranku u županiji Zapadnog Hercegovačkoj dalje djelovati u vladničkom Zapadnog Hercegovačkoj. Neki ste očekivali ranije da se možda dogoditi takva jedna odluka, međutim nego dogodilo se tek sada. Znači li ovo da će odmah i dvoje vaših ministara u županijskoj vladi nastupiti sa svojih sadašnjih pozicija ili što dalje možemo očekivati? Dakle, ovako, da sada, ne ranije, rekao sam već da je to bilo vezano za sporazum između dva HDZ-a, taj sporazum više nije na snazi, taj sporazum je bio narušen i nema nikog razloga da bi nas najmanje ruku licemjerno sudjelovati dalje u vlasti i HDZ Bosne i Hercegovine ima potpunu većinu. HDZ Bosne i Hercegovine ima odgovornost od naših vlasti i Zapadno Hercegovačkoj, ima 13 zastupnika, a Skupštini Županije Zapadno Hercegovačkoj ima 4, to ćemo naravno prilikom izborima povećati bitka. Očekujete da, znači da će HDZ 1990 napredovati na ovom izboru? Naravno da hoće. Pitam to iz razloga jer evo poznato je 2006. godine kada je formirana vaša stranka sve do sada da je broj tih vaših glasova išao jednom silaznom putanjem koliko me sjećam i služi. Evo isto vas pitam. Znači kako na koji način zaustaviti jedan negativan trend? Prvo je potez naš u županiji Zapadno-Hercegovačkoj da promatrate u tom putnom kontekstu. Dakle, mada ovo nije direktno za izbornu kampanju izbore, ja sam siguran da će nam ovaj potez donijeti. Ja dobro. Gospodine Gašpar, možete li nam vi, ne znam, reći kakva je sada situacija u općini Ljubuški, je li ovaj stav jedinstveni svih podružnica što se današnje odluke županijskog vodstva stranke? Evo, najprije bih vas pozdravio posebice čitatelje i gledatelje Javnog Bara, ono što na vaše pitanje vezano za odluku koju su mi donijeli sinoć, ona je uglavnom odraz promjene većine naših članova kako u općinskoj organizaciji, tako i u županijskoj. Najkraće, demokratsko je pravo i svakom je na savjesti da promišlja kad je u pitanju budućnosti stranke na svoj način, ali naravno nakon donošenja konačne odluke da se to mora i poštivati i mi očekujemo i od ministara da tako postupe i svih članova naše stranke, kako je budućnosti, tako i županije. Što se tiče ove odluke, ja bih samo predsjednik nadopunio, ona je sasvim logična i za jednu ozbiljnu političku stranku sasvim
relevantno donošena. Naime, mi smo radi šire slike i ušli u ovu koaliciju, kao što znate, sporazum tadašnjeg našeg predsjednika Bože Ljubića i Vladana Čovića onaj je podrazumijevao da to bude sporazum na svim razinama vlasti, tako i tamo, a i onim županijama i onim općinama koje nisu kapacitetom dopustili takvu situaciju kao što je naša županija, rekao predsjednik je rekao da HDZ-Bosna Hercegovina županijama prinese uhod ukupno od ukupno 25, što je više, 23, što je više od polovične većine, je sasvim logično da mi tu nismo bili ni potrebni. Ali zbog te šire slike, zbog samog sporazuma koji je potpisan, mi smo i ušli u takvu neku situaciju koja je po prvi put. Što se tiče, da li se o tome razmisliti, te neke šire slike, jer evo, i oni koji su gajili optimizam, među kojima sam ja bio, nisu se baš nadali da će se izborna strategija HDZ-a Bosne i Hercegovine zasnivati na tom je dobrim dijelom i Vlateći Vijanovića i sve one koji su ušli i u alijansu, da bi sa njima to napravili u Limu, da bi ušli u sporazum koji je HDZ 1990 izbacio. Prema tome, naravno, da kad samo uzmemo tu činjenicu, da je meni osobno i žao. Kažem, još jednom, ovo je odlika kao što mnoge ozbiljne stranke i donose, ona je implementirana, mi ćemo, naravno, po meni, puno veću ulogu odigrati ako poslušimo stvari na terenu, ako na pravi način da mi smo u fazi formiranja u skladu sa statutom novog ustroja, ali drugo što već sutra imamo formiranje prvog područnog odbora, što je novina za razliku od predstavljena temeljnog ogranaka i nadam se do kraja veljače da ćemo to i završiti, naravno u izbornoj godini. Mislim da je to pozitivna stvar, tako da je to jedan od načina animiranja članova koji je, kažem, naše stranke koji su simpatizira, koji su... Evo, pošto ste već jedan i drugi od početka postoja na HDZ-a 1990. kada je svjećan prisut unutar ove političke odnosi, da smatram da je najodgovorniji za ovu sad situaciju u 90. za jedan pad koji se dogodio ili koji se još uvijek događa, a snosite možda i sami dio te odgovornosti ili koga smatrate najodgovorniji? Pa to naravno snosimo, stavite sa svojim ovlastima, kad sa svojim imunitetom, naravno snosimo dio odgovornosti i mi i svi ljudi koji su tijelo niko ne treba vijest od odgovornosti, treba načeti maksimum sa sobom. Mi smo napokon u stranku uveli jedan princip političke odgovornosti, rezultat će biti mjerilo svega, da će biti taj koji definira policiju bilo koje čovjeka. Još stari zem Bosne i Hercegovine, na visu jedinu vlast. U federaciji državi apsolutno podržavamo suradnju. Ta suradnja nema aktivu, ne bih da desite HDZ Bosne i Hercegovine i želimo našim predstavnicima da na najbolji način zaštite hrvatske nacionalne interese. Pa je zapadno Hercegovačko gdje je 99-98% hrvatskog življa, neke potrebe za takvim koalicijama, ukoliko pripada za Bosne i Hercegovine, ima uvijek većinu u Španjskoj skupštini. Mi želimo da taj uspješno u našoj vlasti, u Zapadnoj Hercegovačkoj, imamo probleme u Zapadnoj Hercegovačkoj. Mi nismo posebno mogli utjecati na takve odluke, možda smo mogli doprinijeti svojim iskustvom, svojim zalaganjem, da se poboljša, ali kad je za Bosnu i Hercegovačkoj, ima 13 zastupnika, da ipak imali dva ministra u svojoj vladi. Evo danas ovog događaja dobivamo informaciju kako ministar Ivan Tošić, ministar prostornog uređenja u vladi županije Zapadnohercegovačke, neće našla ovu odluku. Istina, to je naša nesposobna provjerena informacija, pa što nam vi možete za kraj reći po tom pitanju?
Dakle, mi smo županijski odbor Županije zapadno Hercegovačke, čiji član je gospodin Kopić. Mi smo političko tijelo je bilo legalno političko tijelo, bilo legalno političku odluku. Ukoliko, bilo tko, ne poštuje odluku, bez obzira na rasprave, kakve su događale, događaju se kod nas, naravno se gledaju rasprave, nemamo mi mišljenje svi, o svakom isto. Naravno da je uslijedilo glasovanje je pokazalo što je pokazalo. Koliko neko ne poštuje tu odluku, to je njegovo isto, recimo to tako, pravo, donekle, ali neće biti ovo danas. Dakle, ja razumijem sve ljude koji su trenutno na funkcijama, ali politika je jedno, a druga stvar je ta ministarska fotelja i ostale institucije u tom mjestu. Dakle, kako rekoh, ukoliko neko ne bude poštovao legalnu odluku, legalno stranačkog tijela, prema njemu primjenjene stranačke stegovne mjere. Ja sumnjam da je meni to nova informacija, sumnjam da gospodin Kopić će postupiti kontra sava stranica, ali bi mi isto rekli da se ne mislim da će biti tako. Dobro, u svakom slučaju, hvala vas sreće, u danju vašem radu, djelovanju i još jednom hvala. Hvala vam.